to je poklon. To je to sam ja uzgojio. Onda hvala ljeta. Za mene i moje čerke. Evo, skuhajte, znate hvala raditi sve. Evo, izvolite. Bata ti još zovu slatki krumpir. Ivan Sinčić jutros ga je na trgu Bana Jelačića dijelio besplatno. Ajde, vi krumpira malo. Ne smijem ja. Ne. Šećeraš. E, ovo vam je baš za to. Ajde. Za dijabetes. Hvala lijepo. Okay. Predsjednički kandidat Sinčić kaže da su ovi batati uzgojeni bez umjetnih dodataka. Tom socijalno-prehrambenom akcijom želio je potaknuti ljude da počnu razmišljati na drugačiji način. Da uzgajaju i sami druge kulture, kako bismo potaknuli obnovu hrvatske poljoprivrede, kako bismo istisnuli genetski modificirane proizvode, kako bismo potaknuli ekoproizvodnju.